Kada brak zaškripi ili se u potpunosti raspada, najvažnija je dobrobit djece. U teoriji je to jedina ispravna opcija, no u praksi centri za socijalnu skrb često svjedoče sebičnom natjecanju dvaju sukobljenih roditelja. Roditeljima se najčešće objašnjava da u sukobu zapravo roditelji u globalu imaju isti cilj, a to je dobrobit djeteta. Mi vjerujemo zaista da svi imaju taj cilj, ali se dogodi da na taj cilj gledaju iz dvije različite perspektive. Ono zbog čega dolazi do sukoba je nerazumijevanje tih različitih perspektiva od strane jednog odnosno drugog. Martina pojašnjava, sama pojava sukoba ne mora na prvu biti loša stvar, najbitnije je kako će sukob završiti. Bitno je samo naučiti se svađati, u smislu konstruktivno riješiti sukob koji je nastao, jer sukob je nešto što će se odvijati konstantno. Martina je zaposlenica centra, no i aktivna sudionica najnovijeg EU projekta Suradnja za obitelj 1. Centar za socijalnu skrb provodi ga od sredine studenoga prošle godine. U sklopu planiranih aktivnosti organizirali su i okrugli stol, pozvali stručnjake koji se u drugim institucijama bave djecom i mladima, a tema je bila odnosi roditelja i djece. Ako je taj odnos nepovoljan od samog ranog razvoja, jel onda se te poteškoće očituju i u kasnijim fazama razvojnog života, jel što onda utječe opet na samu dinamiku i u samoj obitelji, gdje se roditelji onda susreću s mnogim poteškoćama. Želja nam je bila da ugostimo sve te naše suradnike, da otvorimo teme razgovora, da se dotaknemo i nekakvih zajedničkih slučajeva i evo dogovorimo nekakvu buduću suradnju. Ono što je u dosadašnjem radu s obiteljima pod nadzorom centra uočeno kao jedan od glavnih problema je nedostatak komunikacije. Neke obitelji zaista ne mogu niti neke najjednostavnije stvari iskomunicirati, što onda dolazi do poteškoća u obitelji, što onda se odražava već u vrtićima, školama, jel? I onda dolazi u nastavku do centara za socijalnu skrb. Tako da je naša ideja ovog projekta upravo da educiramo roditelje i djecu, jel, na način komunikacije, načinu rješavanja problema, jel, i poteškoća na koje nailaze. Osim stručnjaka centra i partnerskih institucija, edukaciju će kroz ovaj europski projekt dobiti i djeca i mladi, i to kroz sljedeće aktivnosti. Održavanje različitih radionica na brojne teme poput verbalne i neverbalne komunikacije, emocionalne inteligencije, vježbi emocionalne inteligencije, načini rješavanja sukoba, i u biti onda se na te teme radi s djecom različitih uzrasta na način da smo sve uključene u projekt, grupirali zapravo prema uzrastu. Iako je projektom predviđena edukacija i podrška za 20 djece, do sada ih je prijavljeno više od 50, dok će i broj roditelja koji će proći kroz aktivnosti sigurno biti veći od planiranih 40. Edukaciju će proći i 20 djelatnika iz područja pružanja socijalnih usluga. Unaprijeđenje kvalitete socijalnih usluga Centra za socijalnu skrb te osiguranje podrške roditeljima s ciljem smanjenja nasilja i izmještanja djece iz obitelji glavni su ciljevi ovog projekta koji će trajati sve do sredine svibnja iduće godine.